Radovi su počeli prije dva mjeseca, dionica je duga nešto manje od 3 km i prvi će puta asfaltom povezati dvije strane Banovoga brda na području općina Kneževi Vinogradi i Draž. Ukupna vrijednost investicije je 8,5 milijuna kuna i trebala bi biti realizirana najkasnije do proljeća sljedeće godine. U stanje stvari na terenu tijekom posjeta općine Kneževi Vinogradi uvjerio se i osječko-baranjski župan Vladimir Šišljagić. Pa evo, u ovom dijelu Baranja, ja bih rekao i cijeloj Baranji, posebno stanovnicima ovdje Kotlina, Bodolje i ovdje u općini Kneževi Vinograd i Draž, ova cesta je izuzetno važna. Prva javna cesta preko Banova brda, cesta koja skraćuje za 18 km put i stanovnicima, ali i gospodarstvu i turističkim djelatnicima, svi oni koji dolaze u obilazak vinskih cesta. Odlučili smo se za ovu cestu jer ona zaista prioritet. Mi imamo vrlo dobru suradnju sa Osječko-baranjskom županijom u svakom pogledu. Sve podržavamo zajedničke projekte, posebno nam je drago da imamo razumijevanje vezano za određenu infrastrukturu, za onu koja je na razini županije, kao što je ova cesta, će biti gdje se nalazimo. Milijun kuna za gradnju ove dionice već je izdvojeno iz prošlogodišnjeg proračuna, 5,5 milijuna osigurano je u ovogodišnjem s mogućnošću izdvajanja preostalog iznosa u slučaju da radovi budu završeni do konca godine. Ostale važnije ovogodišnje cestovno-infrastrukturne investicije na području županije su rekonstrukcija Trpimirove ulice u Osijeku, Osječka S cesta, dionica Svetoblaže Dragotin, kružni tok u Bilju, ceste kroz Višnjevac, granice Andrijevac-Potnjane. Mi uvijek radimo u tri programa, znači program redovnog održavanja, izvanrednog održavanja i modernizacije i rekonstrukcije. U programu rekonstrukcije i modernizacije predviđeno je ove godine negdje oko 37 milijuna kuna. Od toga negdje oko 3,5 milijuna kuna bi trebalo ići za pripremu novih projekata, znači tehničku dokumentaciju, geodetske elaborate itd. Ostatak na izvođenje radova. Što se tiče općine Kneževi Vinogradi, najavljena je daljnja zajednička suradnja na poljoprivrednim projektima, a obećana je i daljnja potpora županije na području vodoopskrbe, turizma, poslovne zone, obnove sakralnih objekata te u školstvu i zdravstvu.